Kamenitosti i krš nisu više zemljopisno-morfološke odrednice Hercegovine. Tisućljetno carstvo goleti i neplodnosti odavno su zamijenili zelenilo i vegetacijska bujnost, koji već poništavaju davno realizirano pjesničko nadahnuće zavičajnom oskudicom, pa više nije kamen otac, kamen žena, kamen njiva i nebo od kamenja, kako nas je desetljećima uvjeravao Vlado Puljić. Mukotrpna zadatost kamenog sivila iz kojeg je najvrijednija hercegovačka ruka jedva mogla osigurati opstanak od danas do sutra, sada je zeleni tepih svježine i ukrotitelj poskokove oholosti. Svaki zeleni izdanak iz krša dosad bi se još gotovo u zametku koristio za stočnu ishranu, a svaka imalo ojačala grančica pretvarala u ogrjev i zato je golet stoljećima bila zemljopisna oznaka Hercegovine. Danas je priroda prepuštena svom autonomnom dovršenju, budući su drugi izvori energije omogućili širenje nekad škrtom rastinju, pa je zeleni dekor potpuno osvojio kamen. Duhan, neka temeljna poljoprivredna kultura preživljavanja, također otimana od krša, čiji su tržišni plasmani i put do kupca uzimali i ljudske žrtve, ostala je nostalgična radna sporednost samoisluženih i vremešnih Hercegovaca. Izgradnjom suvremenog sustava navodnjavanja i strojnom obradom tla stvoreni su povoljniji uvjeti za rad u tržišno isplatljivijim granama poljoprivrede, osobito povrtlarstvu. Nekadašnje beznadno polazište ka pečalbarskim odredištima diljem svijeta izraslo je u pitomost migracijskog skončavanja i zasnivanja života u preobraženim i oplemenjenim prilikama rodnoga kraja. Loza i uzgoj grožđa ponovno su prioritetni investicioni planovi u poljoprivredi, jer doskorašnju tjelesnu iscrpljivost u podizanju i obradi ublažavaju najsuvremeniji tehnički sustavi održavanja, pa gotovo da ishod jesenske berbe i kvalite čuvenih vina ne ovisi od neba i vremenske naklonosti, kao ovdje u novim džajnim vinogradima koji sve više potiskuju beskorisno rastinje i krš. Hercegovina je dakle danas oaza za njene ljude, a privlačno odredište svjetskih tragaoca za prirodnom čistoćom. Uz međugorsko-hodočasnički zavjet, svjetski namjernici otkriju i neviđene dragulje zelenilom prekrivenog kamena, žubor hladnih izvora, romantiku obnovljenih mlinica, tišinu jezerskih prizora i arheološko-muzejske relikvije, znakove dugotrajnog civilizacijskog postojanja na ovim prostorima. Ovakve raritetne prirodne ljepote, modernizirana poljoprivreda te sačuvana povijesno spomeničko blago jamstvo su opravdanim ambicijama u turizmu koji postaje respektabilan segment razvojnih planova županije Zapadnohercegovačke. Evo i video redoslijeda turističkog potencijala županije Zapadnohercegovačke pred ulaza Međugorja, danas među najposjećenijim hodočasničkim ciljevima svijeta. Od površinskih utvrda koje dominiraju dolinskim naseljima još se svojom graditeljskom dugotrajnošću održavaju gabariti staroga grada Ljubuškog. Po njegovim već patiniranim zidovima struje događaj minulih stoljeća. Od pradavne jurijske čežnje za vladarsko stambenom sigurnošću na ovoj uzvisini, moćnoga dvora gospodara Hercegovine Stjepana Kosače, do turskih osvajača s kojima prestaju utjecaj i moć ovih kamenih utvrda. Revitaliziranjem koje je počelo 2003. godine, zidine i kule trebaju postati turistički urez županije Zapadnohercegovačke. A ispod starogradskog vidika u Ljubuškoj dolini vijuga Trebižat.
sa svim svojim bisernim izvorima, bukovima i slapovima, kravice, vrioštica, mandića buk, slap kočuša. Ovo vodno izobilje u najvećoj mjeri i determinira kakvoću života, pa i novoobnovljena mlinica u Grabu doprinos prirodno-tradicijskoj pripremi zdrave trpeze. Povratnik sa privremenog rada u inozemstvu, Milan Bebić, utrošio je dobar dio svoje višegodišnje pečalbarske ušteđevine da bi obnovio obiteljsku mlinicu, održao dugu vodeničarsku tradiciju i pobjedio nostalgiju za nekadašnjim zdravim načinom života u ovom kraju. Ljubuške spomeničko-urbane vrijednosti danas čine, prije svih, sustavno i stručno obnovljeni muzej i galerija pri Franjevačkom samostanu Humac, u kojem je prvi eksponat Humačka ploča. Najstarije pisano svjedočanstvo o povijesnoj starini i pradavnim tragovima života. Premda se prvopogodnim uvidom u gradski obujam, grude doimaju kao bezvodan kraj, ovo modernizirano gradsko naselje skriva dva živopisna izvora, Peć Mline i Grudsko Vrilo, koji ne presušuju ni u najbeskišnijim ljetima. U vodnu mapu Gruda ucrtano je i jezerce Krenica, omiljeno ljetno svratište ribara, izletnika i kupača. Izvorsko-jezerski posjet Gruda uokviruje vjerojatno najuređeniji arheološko-muzejski kompleks u Hercegovini, šamatori i krstionica iz 4. stoljeća u Gorici, spomeničkim vrijednostima kojima je odnedavno dodana i besprijekorno uređena i stručno obrađena Franjevačka zbirka. A spomeničko kulturnoj znamenitosti ovoga hercegovačkog grada doprinose i dostojno obilježene uspomene na genijalne pjesničke osobnosti braće Antuna Branka i Stanislava Šimića u njihovim Drinovcima. Obnovljena je rodna kuća braće pjesnika sa svim predmetima iz vremena njihova djetinjstva i života u Zavičaju.